Dobro jutro, zavičaju. Dobro jutro, moja rodna grudo. U tebe su urezane oči jednog dječaka. Traže te pogledi, snovi. Traže te juče i danas. Otvori svoje srce. Potraži me. Pružam ti dlan. Svetionik NikšiĆnog grada, izvajan u koloritu čudesno prirodnih boja, u duhovnom bogatstvu tajanstvene epohe vremena čuvajući tajnu u sebi sve životne niti koje povezuju nas i vijekove koji su prošli, ali i kao zvono na oltaru odzvanja. Taj eho očekuje bliskost, kao što čedo od majke ljubav traži. Neki su shvatili smisao života svoga zavičaja, prošlosti i budućnosti. Tu su i oni koji pokušavaju da dohvate ideale. Evo moje želje. Tu u objektivu mojih očiju i težnji da zakoračim još jednom u svoj svijet. To brdo nije obično. Briga je nekog za to. Zato što gradina nudi svoje vjekovima čuvane tajne. Koračam u susret saznanju po ko zna koji put da osjetim događaj, odgovornost prema sebi. Još jedan bijeg u zarobljeništvo. Začarani krug moga svijeta. Dok koračam, tišina skriva duh davnog vremena. A kamen kao kamen, sve pamti i čuva. Vjekovima nesalomiv. Znam da se u njegovom zvuku nalazi ono što traži. Neka odzvanja. Ja ću mu i ovog jutra pomoći da prekine dugo ćutanje. U mojoj glavi juče, danas, zabluda, strah i strepnja. U mojim očima čežnja, borba za život. Ali korača. Ej, ja sam vojnik. Ogroman čovjek bez kompromisa. Kad se bura najavi, pokvari doživljaj. Ali me ne pomjeri. Idem dalje. Što se bližim vrhu, neizvjesnost je veća, strepnja do očaja. Šta ako mi niko ne pruži ruku, ne otvori srce, ako ugledam ranjenu prirodu? Kako da objasnim sebi da je neko drugi zakoračio bez pitanja u moj svijet? Rijetko se ovuda prolazilo. Tek se ponekad mogao čuti zov prirode, poneki čobanin koji je osluškivao nebo, a niko još nije pokušao otkriti tajnu. Niko možda nije imao želju. Neko nas posmatra, čeka i čeka. Nudi svoja tajanstvena blaga prekrivena nanosima vremena. Nije li to gradina? Izblijedjeli tragovi nečijeg lutanja, nečijih pokušaja da gradini podari možda sponu, jednu nit, pogled, uzdisaj. Koračam. Čini mi se dohvatit ću nebo. I ja sam tu. Osjećam doživljaj davnog života. Ovog puta smo sami, gradino, ti i ja. Poneka ptica, šum prirode, dah vjetra,
čine osjećaj da je još neko sa nama. Ovdje su vrvili životi, nijesu dali tišini da se inati. Vrijeme je taj, nemilosrdni čas, ostavio je sliku pustoši. Ko li je ovdje živio? Zašto gradina? A zašto Zagrad? Pričali su mi mnogi da danas usamljena gradina nosi priču u svojim njedrima. A gdje se nalazi prava priča? Ona koju ja mogu prenijeti pokoljenjima. Ona koju su preci ostavili u amanet. Pričao mi je Gojko Jazov da je čuvajući goveda nalazio neke ostatke koji su ukazivali na tamošnji život. Pričao mi je i djed da je tako nešto čuo. Hoću i ja da ispričam vama, ali hoću da vam kažem mnogo više. Odzvanja eho prošlosti u meni. Vidim gordog vojnika na osmatračnici gradine. Osjećam strah kao oni što su krišom osmatrali, ali možda nijesam hrabar kao oni. Moja želja prevazilazi strah, znati želja gori u meni. Bijehu li stvarno Rimljani ili to bješe osmatračnica u vremenu surovih ratova? O, daleko je sunce, stvarnost i istina. Istina je gorda i postoji sigurno, postoji, znam. Samo treba da se suočimo. Kako? Župa ima gradinu, a gradina Zagrad. Da je ako ništa drugo, čuva od zaborava. Ne zaboravite, pružam vam ruku jer ja to ne mogu sam. Hoću da zajedno doživimo prošlost. Hoću da zajedno pobijedimo zaborav. Da dijelimo trijumf vremena. Da svi zajedno pružimo svoje dlanove ka gradini. Ima neko ko će to da zna. Ima načina i vremena. Ova zemlja je naša. Ovo je naše ognjište. Pa sačuvajmo ga. Ne dozvolimo da drugi nose naš krst.